igrača se vide sam I to je paragola. A vidimo to iz ovog kuta još jednom gdje je bio u kuću. Nije mu Said dodao loptu I tukao je malo. Said je propustio loptu I evo pogotka za Dinamo. Evo pogotka za Dinamo nakon... Evo je te situacije. Nije Said to zakačio, tamo je lopta prošla I... Šić I sam kao duh Gavranović to uspjeva pospremiti u mrežu.